Dobar dan i dobrodošli svi na predstavljanje kandidature Joška Klisovića za gradonačelnika grada Zagreba. Kao što smo jučer i rekli, predsjedništvo SDP-a je na svojoj sjednici jednoglasno podržalo povjerenika kolegu Davora Terzića u odluci da kandidira Joška Klisovića za gradonačelnika grada Zagreba. A ta odluka, kad sve zbrojimo i oduzmemo, u stvari bila je jednostavna. Bila je jednostavna zbog toga tko je Joško i zbog toga što je Joško do sada u životu radio. Joško je profesionalac.